kao i u cijeloj Dalmaciji, nedjelja 24. siječnja 1993. ulazi u povijest. Hrvatska je vojska i policija u potpunosti oslobodila Novigradsko Ždrilo, kako sa zapadne, tako i s druge zadarske strane. Evo ga, to je... Diži. Stani nogom. Ajde. Sad ovdje. Dobro, nek se krivi, nema veze. U izuzetno uspješnoj akciji hrvatske su snage, policija i vojska oslobodile i zapadni prilaz Novigradskom Ždrilu, oslobodivši pritom Rovanjsku. Istodobno očišćene su jake okolne četničke utvrde, pa je sada buduće gradilište novog Masleničkog mosta, najvitalnijeg objekta za žitelje cijele Dalmacije, u potpunosti oslobođeno od agresora. Tijekom dana hrvatske su jedinice oslobodile i sela u bliskom zadarskom zaleđu, Crno, Travičinu Glavicu, Babin Dub. Neki od oslobodilaca Crnog, Gavranovi, pripadnici 7. domobranske zadarske pukovnije, današnjo su u pobjedu i ulazak u Crno večeras zajedno sa Zadranima slavili na Narodnom trgu veseljem i pjesmom. Ovo da se pamti, da nikad ne dužu ovdje, nikad ovak. Neće, brate, to više. Pa ne bi to njega na tovar uzeli, nikad više. To. U zadarskom zaleđu u Ravnim Kotarima. Četnička artiljerija i zaostali džepovi agresora okrutno, bešćutno, barbarski i dalje nemilice razaraju i onako za okupacije razorena hrvatska sela. Škabrnja, prije rata jedno od najbogatijih ravno-kotarskih sela, s 450 bogatih kuća i 2000 žitelja Hrvata, najbolji je pokazatelj i današnjeg dana. Selo Paljuv bilo je baš kao i mnoga druga sela zadarskog zaleđa vrlo bogato, puno života, s gotovo 1500 žitelja. Danas je potpuno uništeno i razoreno, u kojem su sada, nakon oslobođenja, hrvatski vojnici. Palili su nam sela i gradove, ali na volju nikad ne mogu uništiti i ono što je najbitnije reći da ta volja nam je omogućila da se vratimo na sve što nam i pripada. Granate s debelog brda povremeno padaju po oslobođenom Novigradu, uništavajući kuće, barke, infrastrukturu. U Novigradu tek 3 žitelja, koji sada svakodnevno najpotrebnijim namirnicama opskrbljuje Caritas iz Zadra, naravno uz pomoć hrvatske vojske. I Starigrad pak vijesti o ranjavanju 3 dječaka koji su, igrajući se, naišli na eksplozivne predmete koje je neprijatelj razasuo na širem zadarskom području. Zadarski junak dana, načelnik glavnog stožera hrvatske vojske, general zbora Janko Bobetko, izuzetno toplo i srdačno dočekan je danas od Zadrana po završetku konferencije za tisak, na kojoj govori o uspješnoj operaciji hrvatskih snaga na oslobađanju Novigradskog Ždrila i više sela i mjesta u zadarskom zaleđu. Žitelje Zadra nije spriječila i opća opasnost koja traje već 4. dan, no u Zadru je i dalje danas bilo mirno. Iz daljine tek dopiru tu i tamo detonacije koje pokazuju da četnici i u bijegu ne prestaju s provokacijama. Tijekom dana admiral Svetoletica sastao se sa zamjenikom generala Nambijara, generalom Godrom, a bilo je riječi o uvjetima primirja koje je hrvatska strana jučer uputila drugoj strani. Između ostalog, tražen je trenutni prekid vatre, da neprijatelj svo teško oružje ostavi do linije Karin-Nadin, a na toj liniji snagama UNPROFOR-a preda pješačko naoružanje i tako spasi glave. No iz Knina odgovor nije stigao. Hrvatske su snage tijekom prošle noći i jutra ušle i na zadarski aerodrom u Zemuniku. Nakon svega, na pitanje je li bilo teško donijeti odluku o pokretanju akcije Maslenica, predsjednik Tuđman kaže: Svakako. Svaka takva odluka koja može izazvati i žrtve u provedbi i koja može izazvati i međunarodne reperkusije nije lagana. Ali na temelju sveukupnog povijesnog iskustva, na temelju iskustva hrvatskog naroda, na temelju vlasti, spoznaje vlastitog iskustva i u ovo kratko vrijeme. Ne kolebam se u donošenju odluka za koje smatram da su neophodne, da su u interesu hrvatskog naroda i Hrvatske, bez obzira što one ponekad izgledale i nepopularne. The coastline of Dalmatia, some 700,000 people, was destroyed during the war with Serbia, and they've not been able to get even a pontoon bridge up.
and they feel extremely frustrated, and that's why they've acted. Terorističke, gubitničke i očajničke glave uputile su iz zasada okupiranog dijela Bukovice niz prugu koja je pod nagibom put Zadra vagon natovaren eksplozivom, potvrdio je danas i odjel za informiranje isturenog zapovjedničkog mjesta Hrvatske vojske u Zadru. Vagon je na putu prema selu Debeljak projurio i kroz razorenu škabrnju koju čvrsto drže hrvatski vojnici. Oni su u međuvremenu zauzeli jednu od najbitnijih strateških kota u Ravnim Kotarima, Brežuljak, Ražobljevu Glavicu, odmah iznad Škabrnje. U samoj Škabrnji teška mrtva tišina, koja poput more priziva u sjećanje sve masakrirane žrtve ovog mjesta u Ravnim Kotarima. Za sada u njoj nema života, nema ljudi, nemamo baš nijednog traga života. Linija razgraničenja ipak nije pomaknuta. Oslobođeno područje ide crtom od Svetog Roka, Velikom i Malom Bobijom do kanjona Zrmanje, selo Jasenice do Zelenikovca. Crta razgraničenja ide zatim kroz Pridragu, Kašić, istočno od Suhovara. Oslobođeni su Škabrnja, Novigrad, Paljov, aviobaza Zemunik i druga sela. Operacija Maslenica je završena i hrvatska se vojska drži prekida vatre. Tijekom operacije poginulo je 15 hrvatskih vojnika i 3 redarstvenika, a ranjeno je 158 hrvatskih branitelja, od čega 5 teže. Na terenu je pronađeno 45 mrtvih pripadnika četničkih formacija, 8 ranjenih nalaze se na liječenju u Zadarskoj bolnici. Zadar je izbrojao danas 8. dan opće opasnosti, a nekoliko projektila palo je na rubne dijelove grada. Hrvatskog predsjednika doktora Franju Tuđmana proglasili su vijećnici Skupštine općine Zadar prvim građaninom Zadra. Predsjednik Tuđman sa suradnicima jutros je Jadranskom magistralom krenuo prema Novskom Ždrilu. Na prvoj liniji fronta predsjednik Tuđman pozdravlja hrvatske borce. 800 metara sjeverne od starog mosta, splitsko poduzeće Konstruktor inženjering gradit će novi Masleninski most. Predsjednik Tuđman danas je položio kamen temeljac za izgradnju novog mosta. Evo, Iako je bura i danas pokazala svu svoju snagu u Podvelebitskom kanalu, predsjednik Tuđman prvi je prešao trajektnom vezom između sjevernog i južnog dijela Novskog Ždrila. Može kratko. Eto, no kakav strah, vas isto, jel? Sad ste položili evo kamen temeljac za novi most. Za idućih 1000 godina hrvatske povijesti. Neće ga više ugrožavati ovog tla. Prošli ste i prvi puta, evo, nakon godinu dana Jadranskom magistralom. Da. Kako vam se čini? Pa, očito pod dojmom ovoga što smo učinili, ovog prijelaska. Pa evo, ovo pod dojmom onog što sam kazao. Ljudi koji sudjeluju u svakodnevnim činima, pa čak i ovakvim, nisu svjesni povijesne realitete. Stvarno smatram da je to za idućih 1000 godina Hrvatske. I to one hrvatske povijesti koji više neće moći ugrožavati s njezinoga tla. Kada očekujete da će most biti gotov? Prvo pontonski, a onda... Pontonski ćemo uspostaviti za 2-3 tjedna najkasnije. Tu imamo nekih problema, neki koji su nam obećali, nismo još isporučili, ali ćemo svakako prići uspostavi pontonskog, a pravi most i to most koji će biti široki za autocestu, taj će biti isto sljedeće godine gotov. Znači možemo reći Novsko Ždrilo je premošteno. Da. Hvala vam lijepo i sretno. Predsjednik Tuđman i kolona automobila se na oslobođenoj magistrali na put prema Zadru najprije zaustavila u Murvici, a potom u predgrađu Zadra, selu Cerna. Ja sam vam izuzetno zahvalan što ste došli ovdje. Ja osobno, Pa vidjeli smo za Boga miloga, vidite, ovo je barbarluk. Jesmo. Ali će ovo crno. Biće crno bilo. Opća opasnost u Zadru traje već 9. dan, no i to nije spriječilo Zadrane da na ulicama grada pozdrave predsjednika.
U Skupštini općine Zadar susret s predstavnicima vlasti Zadra i svečana sjednica Skupštine općine Zadar na kojoj je predsjedniku Tuđmanu uručena svečana povelja kojom je proglašen za prvog građanina Zadra. Tom prilikom, obraćajući se vijećnicima i gostima, predsjednik je između ostalog rekao: Dali smo, znači, i protivnicima i svijetu do znanja da nismo spremni trpiti okupaciju naših područja u nedogled. Primjer ovdje to najbolje dokazuje. Bili su vam u predgrađu Zadra. Počinili su takva barbarska zlodjela nad kojima se čovjek zgražao na vijesti, ali kad to vidi na licu mjesta, onda ostaje zaprepašten kako se to usred Europe, u civilizaciji koja na ovom tlu traje više od 2000 godina, kako su se ti barbari, ti drznici, ti zločinci usudili da to čine. U nastavku izlaganja predsjednik Tuđman posebno je naglasio: Vi ste zadani dobili u tom državnom ustroju, konačnom državnom ustroju demokratske vlasti Hrvatske jednu posebnu zadaću. Zadarsko-kninska županija. Opterećenje da, ali i zadaća. I Knin je bio nekada sjedište kralja Zvonimira i bit će hrvatski grad ponovno. I moramo da... Pri kraju boravka u Zadru predsjednik Tuđman susreo se i s zapovjednicima hrvatskih postrojbi kojima je čestitao na sudjelovanju u operaciji oslobađanja Novskog Štrila i Zadarskog zaleđa. U Zadru se napokon čula dugo očekivana sirena. Prije 45 minuta u Zadru je oglašena prestanak opće opasnosti nakon punih 13 dana. Zadar je odahnuo. Zadar i Zadrani isto su treno počeli živjeti, čini mi se, najnormalnije. Nalažem da se Ante Gotovina i Mladen Marković odmah puste na slobodu. Rat pripada povijesti i okrenimo se budućnosti svi zajedno.